Pozdrav i dobrodošli u bonus priče Reditilsa, prije zvane Redirils. Bilo mi je teško za izgovarati i ovako znati da je u pitanju dodatna, bonus, kratka priča koja je bez gostiju i previše mojih komentara. Pa da krenem. Sa subreddita Today I Fucked Up, eto prve priče ove godine. Danas sam uprskao jer sam se zapalio na dočeku nove godine. Ah, ti dočeci, najbolji način da uđeš u novu godinu je s ekipom i dobrim pijanstvom. To jest, osim ako se zapališ prije nego što popiješ i jedno piće. Onda je to malo manje super. Nas smo petero stigli na tu malu zabavu, bilo je možda 10-15 ljudi, negdje oko 9:30. Izgledalo je kao da smo zadnji i svi smo bili sretni što se vidimo. Nakon pozdrava, naša ekipa odlučila otići u kuhinju po koje pićence. Kuhinja je bila prilično uska, a nas 10-ak stajalo je unutra i čekalo da si natočimo pića. Ja sam stajao točno ispred plinskog štednjaka. U tom trenutku jedna cura pohvali moju novu flanel košulju na kopčanje i pomislim kako će ovo biti super večer. Napomena, bio sam potpuno trijezan. Očito je netko na prednjem plameniku kuhao čaj. Nisam imao pojma da je prije spomenuti plamenik uopće upaljen. Sve se dogodilo jako brzo. Osjetio sam vrućinu na leđima i čuo nekoga kako je viknuo "Goriš!". Zastao sam na par sekundi jer sam u tom trenutku potpuno zaboravio sve što znam o gašenju požara. Ne mogu skinuti košulju jer je na kopčanje i počnem se valjati po podu nakon što mi je 15 ljudi istovremeno viknulo da to i napravim. Valjam se na drvenom podu 10 sekundi, ali bez uspjeha. Netko spomene da vani ima snijega. Hvala Ohio. Srećom, stražnja su vrata bila blizu pa sam uspio izletiti van i valjati se po snijegu. Požar se ugasio ubrzo nakon toga. Gorio sam dobrih 20 sekundi. Vratio sam se unutra, moru užasnutih lica, bio uvjeren da šteta nije velika. Pogriješio sam. Nedugo nakon toga cimeri su me odvezli u bolnicu. Gledali smo odbrojavanje do ponoći dok sam pod trbuške ležao na hitnoj. Dan kasnije još uvijek sam u bolnici s opeklinama 2. stupnja, bez trećeg, po cijelim leđima. Sutra bi trebao biti pušten. Fotke su iz hitne, sat vremena nakon nesreće. Njih možete naći na linku koji je u opisu YouTube videa. Link vodi na Reddit gdje je objavljena i ova priča. Idemo na komentare. Rest in peace, nova flanel košulja na kopčanje. Sljedeći komentar. Kao netko tko ima opekline 3. stupnja, imaš moje suosjećanje, prijatelju. Opekline su užasno iskustvo i žao mi je svega tko ih mora proći. Ali, s druge strane, sada imaš ludu priču i moći ćeš se smijati tome s prijateljima u budućnosti. Uglavnom, ostali komentari su u opeklinama, suosjećanje i želja da se čim prije oporavi. Ne moram ni zamisliti tu bol. Ja sam prije nešto manje od mjesec dana opekla 3 prsta lijeve ruke vodom od hrenovke kad sam ih izljevala u sudoper. Sam mi skliznuo lonac iz ruke. Umirala sam od bolova. Ne mrem ni želim zamisliti kako ovo boli. Ova priča je od prije 7 godina. Nadam se da se OP, Original Poster Elite, dečko koji je objavio priču, u potpunosti oporavio i da je ovu godinu dočekao bez šokova i uspio popiti bar gut šampanjca i naravno da se kloni otvorenih plamena. Želim vam svima sretnu i uspješnu novu 2025. godinu. Peace out, bok.